Pa nemam tu šta nadodati, definitivno da se radi o kampanji za nadolazeće predsjedničke izbore. Samo je žalosno što oni već 4,5 godine zabavljaju i zamaraju hrvatsku javnost sa trivialnim pitanjima, dok 75% građana Hrvatske smatra da Hrvatska godinama ide u krivom smjeru, i to je problem. Uzima je ogroman medijski prostor, a najmanje se priča o programima, o ciljevima, o nečemu što političari planiraju napraviti u budućnosti. Tako je prošla i ova prethodna kampanja i žao mi je što je to tako završilo, jer su se ljudi zabavljali, kao što sam rekao, uz njihova vrijeđanja, uz kokice, a nakon toga će očigledno plakati sljedeće 4 godine.